Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Showtime 112. U današnjoj epizodi bavimo se procedurom pokretanja zrakoplova MiG-29 i poljetanjem. Trenutno se nalazimo na parkiralištu, zrakoplov je ugašen. Prva stvar koju moramo napraviti je uključiti ono što se na engleskom zove Auxiliary Power Unit, odnosno pomoćna energetska jedinica, sa desnim shiftom i L. Kad smo to uključili, vidimo da se podižu razno razni sustavi u zrakoplovu, pali se ekran, pali se head-up display i počinje kalibriranje i testiranje razno raznih sustava. Ono što sljedeće moramo napraviti je kontaktirati kontrolu leta pomoću radio menija i tražiti dopuštenje za pokretanje motora. Na mojoj tipkovnici to je tipka Ž. Nalazi se lijevo od backspace-a. Nakon toga kad se otvori meni stisnut ćemo F5 za kontrolu leta, F1 za aerodrom na kojem se trenutno nalazimo i F3 request startup. Dobili smo dopuštenje. Sada ćemo sa desnim altom i home pokrenuti prvo lijevi motor. Vidimo na brojaču okretaja kako se prva kazaljka sa brojem 1 pokreće i rotira. Ustabilit će se na nešto ispod 70%. Inače možemo sa tipkom L uključiti osvjetljenje koliko tako je neophodno. Sa desni kontrol i L možemo uključiti vanjsko osvjetljenje. Moramo čekati da se lijevi motor stabilizira u svom radu. Možemo također pratiti temperaturu. Zapravo je malo preko 70%, ne ispod. Uglavnom, kad se stabilizira lijevi motor, možemo pokrenuti i desni motor sa desnim kontrolom i home. Znači vidimo da se pali lampica koja označava ovaj zapusk prav. Znači paljenje desnog motora. Možemo sa lijevim kontrolom i C spustiti poklopac pilotske kabine da se malo smanji razina buke. Sada se kalibriraju razno razni sustavi kao što je navigacija i sustav takozvanog demfera. To vidimo ovdje na ovoj lampici demfer. Također vidimo da se na panelu za autopilot ova gornja lijeva lampica bljeska. Demfer je inače jedan sustav koji služi za ublažavanje inputa od strane pilota. Naime, MiG-29 nema fly-by-wire kao recimo Suhoi-27 ili neki novi zapadni zrakoplov, već ima hidrauliku. Pošto je aerodinamički nestabilan, onda su osmislili taj sustav demfera, odnosno ublaživača koji smiruje upravljačke inpute i čini zrakoplov lakše upravljivim. Moguće ga isključiti, u kojem slučaju zrakoplov postaje prilično nervozan i težak za upravljanje. O tome će biti malo više riječi u posebnom videu. Za sad trebate samo znati da je nakon pokretanja zrakoplova potrebno čekati 3 minute dok se taj sustav ustabili i istestira. Tek tada možemo pokrenuti zrakoplov. Međuvremeno možemo spustiti i flapsove sa tipkom F. Evo ga, lampica je prestala bljeskati. Sljedeće što ćemo napraviti je ponovno ćemo kontaktirati kontrolu leta, Ž, a zatim F1, tražit ćemo request taxi to runway, odnosno dopuštenje da rulamo do piste.
Dobili smo dopuštenje za pistu 23. Kako ćemo znati koja je pista 23? Pa možemo stisnuti F10. Evo tu vidimo, ovaj bijeli F je naš zrakoplov. Pista 23 ide otprilike u smjeru 230 stupnjeva. Što bi značilo da je to ova pista ovdje. Znači 23, evo vidimo. Znači moramo krenuti uljevo. Možemo lagano dodati potisak. Povećati potisak i zrakoplov kreće. Nakon čega ćemo skrenuti pomoću kormila Y i X na tipkovnici. Ako ste prethodno letjeli na Suhoju 25, sama procedura poljetanja nije u svojoj osnovi previše različita, osim u činjenici da se sve odvija puno, puno brže. Naime, MiG-29 prilikom poljetanja obično koristi dodatno sagorijevanje, engleski afterburner, a Rusi to zovu forsaž. Time dobiva izuzetno ubrzanje i jednostavno sve brzine, sve ubrzanje, sve brzine ćete dostići puno, puno prije i brže nego na Suhoju 25, tako da treba malo brže reagirati, ali u osnovi procedura je da se drže kočnice, dodaje se potisak, u jednom trenutku potisak se otpušta, kočnice se otpuštaju, dodaje se puni potisak. Kada dođemo do brzine od oko 240-250 km na sat, potrebno je lagano povući upravljačku palicu prema gore. Prilično je bitno da to ne napravite prenaglo. Iz jednog jednostavnog razloga, naime MiG-29 može relativno lako zapeti. Sad možemo sa tipom duplo V malo prikočiti po potrebi. To su kočnice na kotačima i skrenut ćemo lijevo. Kao što sam govorio, MiG-29 je tako konfiguriran da može relativno lako zapeti za tlo ako ga previše povučemo prema natrag. Kad ga pogledamo izvana vidjet ćemo zašto. Vidite kako su zadnji kotači postavljeni vrlo blizu sredini. Što znači da rep je relativno blizu, kada se nos aviona diže, ne biste ga smjeli dizati za više od nekakvih 13 stupnjeva. A stupnjeve možemo vidjeti tu na ovom instrumentu. To je napadni kut ili angle of attack. Evo, došli smo do piste 23 i dobili smo dopuštenje za poljetanje. Sada ćemo u potpunosti zaustaviti zrakoplov. Znači, procedura je sljedeća. Držat ćemo stisnutu tipku duplo V. Flapsovi su nam spušteni. Zatim ćemo povećati potisak do nekakvih 95% na ovom indikatoru. To je maksimalni takozvani suhi potisak, bez forsaža. Nakon toga ćemo otpustiti kočnice i
gurnut ćemo potisak do kraja, nakon čega će se aktivirati forsaž, odnosno afterburner. Ovdje ćemo imati dvije lampice iznad ovih upaljenih lampica trimera, koje će se uključiti da nam signaliziraju da smo u forsažu. Možda još da malo samo izravnamo zrakoplov prema sredini. Na head-up displayu pratimo brzinu. Trenutno pokazuje 90, ali to je minimalna brzina koja pokazuje čak i kad stojimo. Kad dođe na oko 240, lagano ćemo povući palicu prema natrag, ne forsirati. I nakon toga zrakoplov će se usmjeriti prema gore. Ono što ja još volim napraviti je malo povući i trim, desni kontrol i točka, povući ga malo prema gore. To nekako olakšava poljetanje. Znači, krećemo, držimo duplo V, povećavamo potisak na 90 i nešto posto, puštamo potisak i puštamo kočnicu, potisak do kraja, forsaž je upaljen. Palicu, avion u zraku, kad pređemo 10 metara, tipkom G oblačimo stanji trap, kad pređemo 100 metara, tipkom F oblačimo flapsove, kad pređemo nekakve 200 metara možemo isključiti forsaž i vratiti se u normalni režim leta. Stvarno izuzetno, pogotovo ako ste prešli sa Sukhoi 25. Moguće je poletiti bez forsaža, ali u tom slučaju sve ide puno sporije. Ovako smo iskoristili relativno malo piste i tako je moguće poletiti sa puno kraće piste nego što je ova. Reći ćemo još par riječi o navigaciji. Obradili smo to malo detaljnije na playlistu za Sukhoi 25T, pa preporučujem da pogledate taj video, ali sada samo nešto osnovno. Znači, tipkom 1 ulazimo u navigacijski režim. Ova oznaka MRŠ je osnovni navigacijski režim gdje pratimo točke koje su unaprijed definirane. Ovaj kružić nam pokazuje gdje nam se nalazi željena navigacijska točka, znači negdje ispod i u lijevo, ovo je udaljenost do nje. Ovo je naša trenutna brzina, ovo je brzina koja je programirana da bismo se trebali kretiti njom. Ovo je trenutna visina po radarskom mjerilu, čilično R. Navigacijska točka je programirana da letimo na 6 metara, ali to je pogreška, jednostavno nije dobro programirana. Ono što kod MiG-a 29 nedostaje, odnosno na Sukhoi 25, tu negdje bi trebao biti broj navigacijske točke. Nema ga, navodno da se radi o bugu, jednostavno to nije programirano, trebalo bi biti. Kad dosegnemo određenu navigacijsku točku, sustav će automatski prebaciti na sljedeću, no mi to možemo raditi ručno sa lijevim kontrolom i tildom. To je tipka koja se nalazi ispod escape-a. Možemo prebacivati unutar navigacijskih točaka sa shift i tilda, vraćamo se unatrag. Kažem, kod MiG-a 29 je to malo zbunjujuće jer ne piše koja je navigacijska točka u pitanju. Ako stisnemo 1 i još jedan put, onda smo u režimu povratak u bazu. On nas dovodi do točke sa koje započinjemo slijetanje. Ako stisnemo još jedan put 1, onda ulazimo u režim samog slijetanja, to je taj čelična oznaka POS.
kad dosegnemo ovu prethodnu navigacijsku točku vrta u bazu, sustav će sam prebaciti na, na POS, odnosno slijetanje. Ovo je nekakav općeniti režim, ako stisnemo tipku još jedan. Sve se to isto vidi i na ova dva instrumenta. Imamo ovu žutu traku, žutu traku koja nam pokazuje da je željena navigacijska točka lijevo. Ovo nam pokazuje da je ispod naše trenutne visine. Ovo ovdje nam pokazuje da, da se nalazi točno iza nas, to je lijevo. Lijevo može biti točno iza nas, ali znači moramo skrenuti na jednu stranu da bismo je dosigli. Znači točno iza nas, ove dvije trake, ove dvije strelice pokazuju kako je položena putanja. Navigacijska putanja, ovo je udaljenost, a ovo je smjer u kojem bismo se trebali kretiti da bismo se vratili, da bismo došli do navigacijske točke. To je osnovi bilo to što se tiče pokretanja, poljetanja i navigacije. U sljedećem nastavku bavit ćemo se trimom i autopilotom. A do tada, pozdrav svima!